Pustinja Mojave. Kraljevstvo isklesano od vatre i kamena. Ovdje sunce ne samo da izlazi, ono se pali. Njegove zasljepljujuće zrake prelaze preko krajolika surovih planina i prostranih, kosturastih ravnica. Sjene se protežu duge i tamne preko pustinskog tla, iskrivljene svjetlucavom i zmaglicom rastuće vrućine. Odozgo, zemlja izgleda pusta, beživotna, neplodna pustoš. Ali pogledajte bliže i vidjet ćete svijet živ s vedrinom odlučnošću. Mojave je nemilosrdan. Ljetne temperature mogu spržiti zemlju na preko 50 stupnjeva Celzija, dok zimske noći padaju ispod nule. Kiša je rijetka, često u razmaku od nekoliko godina. A kada konačno dođe, dolazi poput zasjede, iznenadna, nasilna i nestaje u trenu. Postojanje ovdje znači podnijeti proturječnosti, dane žarke vrućine, noći prodorne hladnoće. Ipak, u ovom prepunom ekstrema, život opstaje. Iznad pijeska, stabla Joshua uzdižu se poput vanzemaljskih stražara, njihove uvijene grane usmjerene prema nebu kao da prkose samoj pustinji. Kaktusi su prekriveni bodljama, spremnici ukradene kišnice zaključani u njima. Grmovi kreozota uvijaju se blizu tla, njihovo korijenje se drži zemlje s upornom odlučnošću. Svaka biljka ovdje je preživjela, oklopljena, prilagođena, otporna. I ista stvar se događa sa životinjama. Mojave je dom nizu likova raznolikih koliko i nemilosrdnih. Lukavog kojota, tihe sove, oklopljene kornjače, otrovne čegrtuše. Svaki igra ulogu u vječnoj drami preživljavanja. Ali među svima njima jedan se ističe. Mali, brz i neočekivan. S perjem prošaranim nijansama smeđe i bijele, dugim nogama stvorenim za brzinu i kljunom oštrom poput kodeža. Klizi kroz pustinju poput oživljene sjene. Za neke je on tek nešto više od crtane legende, varalice koja bježi u obloku prašine. Ali ovdje u Mojaveu, u njegovoj potjeri, nema smijeha. Postoje samo glad, opasnost i tanka linija između života i smrti. Trkač s ceste, ptica koja ne leti, već vlada zemljom. Lovac prerušen u plijen. Lukavo, brzo i uporno stvorenje. Svaki potez određen je preživljavanjem, ne samo protiv elemenata, već i protiv grabežljivaca, koji s jednakom odlučnošću trebaju divljinu. Ovdje, u peći Mojave, bitke se ne vode u vojskama, već u trenucima. Udarac, skok, potjera. Predatori i plijen uhvaćeni u bitci brzine, prikrivenosti i snage. Nema druge šanse. I tako priča počinje, priča o sukobu, otpornosti i preživljavanju na jednom od najsurovijih mjesta na zemlji. Dobrodošli u pustinju Mojave, gdje se život kuje u vatri, oštri glađu i svakodnevno testira. Sukob definira Mojave. Ovo nisu ratovi između nacija, niti bitke s oružjem od čelika, već sukobi svojstveni samom preživljavanju. Ovdje je svaki susret dvoboj, a svaki dvoboj se vodi za hranu, za teritorij, za vodu, za život. U zoru se pustinja budi. Noćna hladnoća traje samo trenutak i u tom kratkom predahu životinje izlaze. Klokan štakor istrčava iz svoje jazbine, bubnjajući svojim malim šapama o pijesak dok traži sjeme. Uši mu trzaju na svaki zvuk, oprezne na najmanji znak opasnosti. Nedaleko, koji od tihovreba, jantarnih očiju uprtih u ništa ne slutećeg glodavca. Lovac čuči, mišići se napinju poput opruga, dok štakor ne nestane pod zemljom u tren oka. Pobjeda je odbijena. Ovo je ritam pustinje. Predatori i plijen u neprestanoj potjeri, svaki oblikuje postojanje drugoga. Strpljenje čegrtuše potiče budnost vjeverice. Brzina jastreba potiče kamuflažu guštera. A lukavstvo kojota oštri obranu svakog stvorenja koje lovi. U Mojaveu nijedna vrsta ne živi izolirano. Svaka je definirana neprijateljima koji je vrebaju i, pak, plijenom koji traže. Među tim bitkama jedna se ističe svojom jedinstvenom dramom. Rivalstvom koje se u svom iznenadnom nasilju čini gotovo kazališnim. To je sukob između trkača s ceste i zmije. Putni trkač nije najveći grabežljivac u pustinji, niti najstrašniji, ali je jedan od najhrabrijih.
Dok druge ptice izbjegavaju zmije, putni trkač ih traži. Njegova brzina omogućuje mu napad i povlačenje u zasljepljujućim rafalima. Njegovi refleksi su fino podešeni kako bi predvidjeli udar groma otrovne glave. To nije slučajnost. To je evolucija upisana u samu bit ptice. Ipak, ovaj dvoboj nikada nije zajamčen. Otrov čegrtuše je brz i smrtonosan, sposoban okončati život u trenu. Jedan krivi korak, jedan udarac u lošem tempu i lovac postaje lovina. Upravo ovdje, u tim napetim susretima, otkriva se prava osobnost trkača. Ne samo kao varalice iz folklora, već i kao žestokog preživjelog Mojavea. Pustinja ne oprašta svojim stvorenjima. Glad ih neprestano grize, a voda nikad nije sigurna. Za trkača zmije nisu samo plijen. One su nagrade, izvor vitalne energije, hrabro osvojene. Svaka bitka je kockanje, rizik odvaga naspram gladi. I tako je okruženje. Pustinja u kojoj nijedno stvorenje ne može postojati bez sukoba, gdje je svaki korak u pijesku odluka koja može odrediti život ili smrt. Za trkača, prvi pravi test preživljavanja ne počinje letom, već šuštanjem ljuski u prašini. Mojave je zemlja proturječnosti, mjesto gdje priroda gura svoja stvorenja do njihovih granica, a zatim zahtijeva da izdrže još malo. Danju se pretvara u peć. Temperature prelaze 45 stupnjeva Celzija, dovoljno visoko da spale kožu i iskrivi horizont u tekuće valove iluzije. Sam zrak kao da svjetlica, težak i iskrivljen, kao da pustinja pokušava sakriti vlastitu okrutnost. Ali kada sunce zađe iza surovih planina, svijet se preobrazi. U roku od nekoliko sati vrućina nestaje i pustinja postaje ledena. Noći mogu pasti ispod nule, s oscilacijama toliko silovitim da prkose mašti. Za život ovdje nema utjehe, samo stalna prilagodba ekstremima koji se mijenjaju sa svakim satom koji prolazi. Kiše je još manje. Nekih godina nebo potpuno uskrati svoj dar, ostavljajući zemlju da puca i raspada se od žeđi. Kad dođu oluje, dolaze iznenada, urlajući preko ravnica u silovitim udarima vjetra. Bujične poplave urezu duboke ožiljke u pijesak, pretvarajući suhe jaruge u bijesne bujice u nekoliko sekundi. I jednako brzo voda nestane, apsorbirana od strane isušene zemlje ili progutana neumoljivom sunčevom toplinom. Pustinja pamti kiše samo po cvjetovima koji ih slijede. Iznenadnim erupcijama divljeg cvijeća, koje prekriva pijesak prolaznim tepisima boja, ružičastih, ljubičastih i zlatnih, koji nestaju gotovo trenutno. Usred ovog ciklusa oskudice, biljke se uzdižu kao tihi gospodari otpornosti. Jošujno drvo, visoko i prkosno, proteže se prema nebu suvjenim granama, koje kao da ih je oblikovao vjetar. Njegovo korijenje, široko i plitko, željno se hrani čak i najkraćom kišom. Stoljećima su ova stabla stajala kao čuvari Mojavea, njihove siluete urezane na horizontu, čudne i onostrane. Ispod njih kreozot se čvrsto drži za tlo. Njegovi mali, voštani listovi sjaje na suncu, dizajnirani da zadrže svaku kap vlage. Kad pada kiša, kreozot ispušta jedinstven miris, intenzivan, zemljani miris koji govori o preživljavanju, o biljci koja je izdržala tisućljeća suše. Neki od ovih grmova stariji su od ljudske civilizacije, živi svjedoci nemilosrdne zemlje. Kaktusi bodljikave kruške raširili su se po pijesku. Njihovi široki jastučići prekriveni su bodljama poput prirodne bodljikave žice. Svaki od njih je rezervoar koji pohranjuje vitalnu vodu u tijelu oklopljenom protiv onih koji bi se usudili ukrasti je. Dodirnuti ga znači prizvati bol, ali probiti ga znači pronaći spas u obliku dragocjene tekućine, tako ljubomorno čuvane da joj čak i najžednije pustinjske životinje prilaze s oprezom. Svaki korijen, svaki trn, svaki uvojak kore odgovara na isto pitanje. Kako život opstaje kada se čini da je svijet izgrađen da ga uništi? Ovdje preživljavanje nije obilje, već učinkovitost. Ne luksuz, već lukavstvo. Biljke Mojave ne rastu visoke i lisnate. Rastu žilave, uske, neumoljive,
oblikovane samom oskudicom. Isto vrijedi i za životinje. Ustaju prije zore i povlače se u sumrak, ukopavajući se pod zemlju ili spavajući tijekom najtoplijih sati dana. Neke piju rosu s lišća, druge tjednima pohranjuju vodu u svojim tijelima. Svaka strategija je kockanje, svaka prilagodba, nužnost. Mojave ne pozdravlja život, iskušava ga iznova i iznova i samo oni koji nauče podnijeti vrućinu, hladnoću i glad mogu se nadati preživljavanju. U ovoj kamenoj peći odvija se drama grabežljivca i plijena. Iz horizonta, svjetlucajući od vrućine, izranja figura. Nije to visoki grabežljivac, niti zvijer s mišićima i kandžama, već ptica vitka, dugih nogu i skromna na prvi pogled. Pa ipak, ovo stvorenje sa sobom nosi legendu staru kao i sama pustinja. Trkač s ceste. S visinom od samo 60 cm i težinom od nešto više od pola kilograma, nije stvoren za let, već za brzinu. Njegova kratka, zdepasta krila omogućuju mu samo kratkotrajne uzlete, ali njegove duge, mišićave i žilave noge su njegovo pravo oružje. S eksplozivnim koracima, cestovni trkač može trčati brzinom većom od 32 km/h, dovoljno brzo da nadmaši guštere, zmije, pa čak i brze pustinjske zečeve. Tamo gdje većina ptica leti u nebo kako bi pobjegla od opasnosti, cestovni trkač osvaja zemlju, dominirajući njome neusporedivom okretnošću. Tijelo mu je obojano prošaranim smeđim i krem žilicama, kamuflažom koja se savršeno stapa s pijeskom i grmljem. Kruna od tamnog perja strši iz glave, uzdižući se poput ratničkog grba kada je ptica uzbuđena ili preplašena. Njegov dugi, oštar kljun je istovremeno koplje i skalpel dizajniran da udara munjevitom preciznošću, a njegove velike jantarne oči s prodornim rubom neprestano skeniraju, ne propuštajući ništa. U folkloru ptica trkačica je više od obične ptice. Za autohtone pustinjske narode bila je simbol zaštite i brzine, donositelj sreće. Vjerovalo se da njezini prepoznatljivi otisci stopala u obliku slova X, usmjereni i naprijed i natrag, zbunjuju zle duhove i odbijaju opasnost. U novije vrijeme postala je stvorenje pop kulture, crtani varalica, uvijek brži od nespretnog kojota. Ali ovdje u Mojavejima nema šala. Ovdje ptičja lukavost nije zabava, to je preživljavanje. U pustinji trkač korača s neobičnim samopouzdanjem. Njegov hod je negdje između hvalisavog i brzog, zastajući samo da nagne glavu pri najmanjem šuštanju ispod grma. Gušter leprša po pijesku, a ptica ga odmah progoni, noge se kreću, tijelo je pognuto, svaki korak je proračunat. U nekoliko sekundi plijen je uhvaćen, zgrabljen oštrim kljunom i progutan cijelog. Lov je brz koliko i nemilosrdan. Ali trkač nije samo grabežljivac. On je također i strvinar, oportunistički nastrojen i lukav. Lovi kukce, proždire paučnjake i pljačka gnijezda kad god se ukaže prilika. Ništa se ne baca u Mojaveu, a trkač to zna bolje od bilo koga. Čak i u trenucima mirnoće zrači napetošću. Njegova duga, kruta repna pera djeluju kao protuteža, skupljajući se sa svakom promjenom držanja. Prsa mu se brzo podižu i spuštaju. Uvijek su na oprezu, kao da bi sama pustinja mogla svakog trenutka eruptirati u kaos. I doista, može, jer je Mojave krajolik u kojem opasnost tiho vreba. Dolazak trkača nije samo još jedno viđenje u pustinji. To je predstavljanje natjecatelja, sudionika u brutalnoj igri koja bjesni tisućljećima. Njegove prodorne oči otkrivaju glad i oprez. Svaki pokret je proračun, svaki korak rizik. Jer u ovoj pustinji čak i lovac mora ostati na oprezu. Šuštanje u pijesku moglo bi biti plijen ili bi moglo biti siktanje otrovnog suparnika koji se sprema napasti. Pustinja je utonula u neobičnu tišinu. Čak je i vjetar izgledao kao da je stao, kao da i sama Mojave pustinja zadržava dah. Na komadiću suncem spaljenog pijeska, napola skrivenom sjenom kreozotnog grma, sklupčalo se stvorenje staro kao i sama pustinja.
zapadna dijamantna čegrtuša. Tijelo mu leži sklupčano u savršenim kolutovima. Mišići su mu napeti, a ljuske svjetlucaju slabim sjajem koji odražava okolnu prašinu. Široka glava u obliku strijele počiva na kolutovima, pozicionirana poput napunjene puške. S vrha repa dopire slab zvuk, suho, škripavo zveckanje, poput kostiju koje šapuću upozorenje u mirnom zraku. Poruka je jasna, približavate se na vlastitu odgovornost, ali netko to čini. Trkač s ceste. Približava se odmjerenim koracima, svaki promišljen, jantarnih očiju uprtih u pokretne omote. Ptica naginje glavu, proučava, proračunava. U bljesku pokreta, zmijski jezik izleti između čeljusti, kušajući zrak, mapirajući prijetnju koja se nadvija nad njom. Oba stvorenja znaju što je na kocki. Za zmiju, gozba od perja i mesa. Za pticu, opasan plijen koji bi mogao značiti razliku između gladi i zadovoljstva. Sukob počinje. Trkač kruži, čučeći, repnih pera ispuženih radira pokaže. Napravi korak u lijevo, a zatim se brzo vrati udesno, testirajući zmijske reflekse i domet udarca. Čegrtuša ga prati s glavom, uprtim očima. Mišići se pomiču ispod pijeska poput skrivenih opruga, koje se sve više zatežu. Zatim, mutno kretanje. Zmija napada. Tijelo mu eksplozivno skače naprijed, čeljusti su otvorene. Očnjaci bljeskaju, a vrećice otrova pulsiraju smrtonosnim obećanjem. Ali trkačica je brža. S korakom u stranu toliko brzim da se čini neprirodnim. Ptica se izmiče, pomičući noge u kratkom naletu i mašući repom radi ravnoteže. Pijesak prska zrakom dok grabežljivac i plijen u trenutku zamjenjuju uloge. Trkač se baca naprijed, kljun mu je zaboden poput oštrice. Prvi udarac okrzne zmijske ljuske, ali drugi pogađa pravo u zmijsku glavu šokantnom snagom. Zmija se trza, maše, ponovno udara, a njezina zvečka sada zuji u bijesnom cršendu. Ovo nije elegantan dvoboj. Nasilan je, frenetičan, očajan. Ptica pleše s jedne strane na drugu. Svaki brzi pokret proračunat je kako bi izbjegla munjevite lukove otrovnih očnjaka. Udara, povlači se. Udara, povlači se. Kljun joj slijeće iznova i iznova, zamučujući se u niz brutalnih udaraca. Zmijski pokreti postaju manje precizni. Njezine se spirale opuštaju, dok neumoljivi napad uzima svoj danak. Konačno, Roadrunner iskoristi svoj trenutak. Završnim, odlučnim udarcem, pritisne kljun o zmijski vrat i razbije ga o plot. Prašina se diže sa svakim udarcem dok zveckanje ne prestane i zmijsko tijelo ne padne mlitavo na pijesak. Tišina se vraća, prekidana samo slabim šapatom pustinskog povjetarca. Trkač se zaustavlja, zadihan, pogledom traži nove prijetnje. Zatim, kimajući glavom, vuče beživotnu zmiju preko pijeska. Za pticu to nije trofej. To je hrana, gorivo za beskrajne kušnje preživljavanja u pustinji. A za Mojavea, to je samo još jedno poglavlje u vječnoj priči. Brzina protiv otrova, lukavstvo protiv instinkta, život protiv smrti. Mojave brzo pripremaju svoje sljedeće natjecanje. Pod sjenom izlizanog drveta Joshua pijesak se uzburkava. Debelo, mišićavo tijelo puže naprijed, njegove šarene ljuske klize poput pletenih užadi po zemlji. Ovo nije čegrtuša, niti stručnjak za otrov. To je zemljana zmija, neotrovna, ali velika, snažna i jednako opasna. S duljinom većom od 2 metra. To je pustinski div. Njegovi mišići se mreškaju sa svakim valovitošću. Svaki pokret je promišljen i težak, kao da se tlo pomiče pod njegovim korakom. Glava mu je lagano podignuta, jezik mu cvokoće, a oči sjaje hladnom svjesnošću. Za razliku od otrovne čegrtuše, zmija gofer ubija gušenjem, obavijajući se oko plijena, stišćući ga dok mu ne ukrade posljednji dah. Putni trkač dobro poznaje ovog neprijatelja. Približava se. Perje joj je nakostrešeno, a grba joj se napinje poput ratničkog perja. Ptica oprezno kruži. Njezine jantarne oči promatraju promjenu duljine zmije. Ovdje sama brzina nije dovoljna.
Jedan krivo proračunat korak mogao bi rezultirati time da se zaglavi između tih gušećih namotaja. Ptica testira zrak brzim pokretima naprijed, povlačeći se jednako brzo, tijelom plete ples okretnosti. Zmija odgovara brutalnom snagom. Njeno tijelo se baca, ne eksplozivnom brzinom šegrtuše, već snažnim zamahima, pokušavajući uhvatiti napadača u naglom okretu. Tlo postaje pozornica za dvije potpuno različite strategije. Munjevite finte ptice i strpljivu, lomljivu snagu gmazova. Cestovni trkač prvi udara. Kljun mu bljesne poput bodeža, zasjecajući zmijin bok. Zmija s tla silovito se baca, podižući prašinu iz pijeska u kaotičnoj oluji. Vrti se, pokušavajući uhvatiti pticu svojim dugim tijelom, uvijajući se u petlje koje bi mogle slomiti kosti ako se uhvate. Ali cestovni trkač je brži. Izmiče se sa svakim prolaskom. Repno perje mu se pomiče poput kormila dok se okreće i izbjegava. Napetost raste. Zmija se baci naprijed, obavijajući dio tijela u širokom luku. Na djelić sekunde gotovo uspijeva, a noga trkača se uhvati u naletu mišića. Ptica se trka, mašući krilima i mašući repom u stranu. Zmija stišće, ali prije nego što se stisak učvrsti, ptica se silovito okreće, zabijajući kljun u zmijski vrat iznova i iznova. Zmija s tla se povlači, puštajući je. Tijelo joj se grči od frustracije. Pijesak leti u zrak dok se trkač udaljava, samo da bi ponovno neumoljivo jurnuo naprijed. Udarac za udarcem obrušava se na gmazova, svaki usmjeren u njezinu ranjivu glavu. Zmija se trza i grči, pokušavajući iskoristiti svoju težinu, ali snaga joj se rasipa protiv prebrzog i preciznog protivnika. Konačno, trkač zadaje niz odlučnih udaraca, pribijajući zmijsku glavu uz tlo brutalnom učinkovitošću. Zmija se migolji, zatim usporava, a njezine se spirale raspadaju u prašinu. Iscrpljenost visi u zraku, ne za pticu, već za njezin poraženi plijen. Trkač diže glavu, kljun mu se steže oko plijena. Pobjeda, još jednom, pripada brzini, lukavosti i okretnosti nad sirovom snagom. U pustinji Mojave nema lake hrane. Svaka potjera je kockanje. Svaki udarac, rizik. Svaka pobjeda, test izdržljivosti. Svaki obrok ovdje je bitka u Mojaveu. Mojave nije mjesto udobnosti. To je mjesto gdje preživljavanje hoda na sve četiri, trči na dvije i klizini na jednoj. A među njegovim najlukavijim stanovnicima su pustinski lovci na sjene, kojoti. Kojoti nisu građani poput grabežljivaca savane ili Arktika. Nisu lavovi s kandžama groma ili vukovi s vojskama iza leđa. Umjesto toga, oni su oportunisti, preživjeli, varalice koje ne napreduju zahvaljujući sirovoj snazi, već lukavstvu. U folkloru američkih indijanaca, kojot je bog varalica, lukavi mijenjač oblika koji krši pravila i nadmudruje sudbinu. U Mojaveima ta mitologija manje nalikuje bajci, a više stvarnosti. Mršav, vitak i često podcijenjen, kojot ima reputaciju da je svugdje i nigdje. Danju, pod jakim suncem, šuljaju se u sjeni stijena ili patroliraju rubovima suhih potoka, njušeći guštere, glodavce ili ostatke životinje. Njihovo krzno stapa se s pustinskom prašinom, sloj kamuflaže koji ih skriva i od plijena i od suparnika. Noću, međutim, pustinja zaista pripada njima. Kad mjesec prospe svoje srebro po dinama, kojoti pjevaju. Njihovo zavijanje odjekuje kanjonima, pustinski zbor koji najavljuje teritorij i zajedništvo. Ali čak i kojoti, majstori prilagodbe, znaju da ambicija može biti opasna, jer ponekad njihov prodorni pogled padne na manjeg pustinskog suparnika, cestovnog trkača. Teoretski, ptica koja jedva teži pola kilograma ne bi trebala biti problem za grabežljivca poput kojota. Uostalom, kojoti imaju čeljusti dovoljno snažne da slome kosti i noge dovoljno brzo da uhvate zečeve u letu. Ali trkači nisu papirnate ptice. Oni su pustinski sportaši, stvoreni za nagla ubrzanja, cik-cak sprinteve i gotovo arogantno izbjegavanje.
A kada kojot odluči okušati sreću protiv jednog od njih, pustinja postaje poprište potjere koja je komična koliko i pitanje života ili smrti. Kojot čuči, maše repom, jantarne oči uprte u vitku figuru trkača koji kljuca pijesak. Tihi koraci, promjena vjetra, a onda nalet vjetra. Potjera je počela. Kojot se baca naprijed, mišići se na pinju, podižući prašinu sa svakim skokom. Trkačica se aktivira. Noge mašu brže nego što većina ptica može mahati krilima. Klizi preko otvorene pustinje. Krila napola raširenih radi ravnoteže. Sjekući lijevo, sjekući desno. Podižući male oblake prašine za sobom. Kojot ga slijedi, očajnički želeći smanjiti udaljenost. Čeljustima parajući prazan zrak gdje je ptica nekoć stajala. Ali trkač ne trči na slijepo. Poznaje svaku krivinu terena, svaku stijenu koja nudi sklonište, svaku pješčanu udubinu koja skriva put za bijeg. Mami kojota cik-cak stazama, prisiljavajući ga da troši energiju na stalne korekcije kursa. Pustinja postaje zbrka perja i krzna. Brzina nasuprot izdržljivosti. Instinkt nasuprot instinktu. Ponekad potjera završi tako da trkač nestane u šikari kaktusa, gdje ga kojot ne može pratiti. Drugi put, ptica jednostavno prestigne svog suparnika, ostavljajući grabežljivca dahta na neumoljivom suncu. Rijetko, vrlo rijetko, pogrešan korak preokrene situaciju da kojotove čeljusti pronađu perje, ali najčešće je varalica taj koji upadne u zamku. I to je neobično kazalište pustinje Mojave. Grabežljivac protiv grabežljivca, lovac protiv lovca, gdje svaki susret nije samo o gladi, već o dokazivanju tko je uistinu vlasnik pustinske tišine. Jer ovdje čak i lovac mora paziti na leđa. Pustinjom Mojave ne vlada samo brzina. Na otvorenom nebu druga klasa grabežljivaca tiho uvode, s očima oštrim poput mača, beskrajnim strpljenjem. To su ptice grabljivice, jastrebovi danju, sove noću. Gospodari zraka, oni su sjene smrti, koje čiste pijesak raširenim krilima i savijenim kanđama, čekajući savršen napad. Za trkač iz ceste, pustinja je njegov dom. Ali gore, nebo nikada nije sasvim sigurno. Jedan bljesak pokreta, jedan otkriveni pogrešan korak i samo nebo postaje oružje. Jednog poslije podneva sunce prži tlo, a trkač trči preko pješčanog područja u potrazi za kupcima. Sve se čini mirno. Tada, bez upozorenja, sjena klizi po tlu, tiha, prolazna, ali nepogrešiva. Lovac je stigao. Crvenorepi jastreb, raširenih i prijetećih krila, polako kruži nebom. Oči mu se upiru u pticu, proračunavajući svaki korak, svaku pauzu, svaki trenutak ranjivosti. Putni trkač se ukoči, tijelo mu je pogrbljeno, perje pritisnuto uz bokove. Ovo nije zmija koju može kružiti naglim pokretima, niti kojot kojeg može nadmudriti svojim cikcak trčanjem. On je lovac stvoren za brzinu i vertikalnu snagu. Sokol u Zaronu može doseći brzinu od preko 190 km/h. Suočen s takvom preciznošću, brzi pustinski varalica mora se osloniti na svoju domišljatost i teren. Jastreb sklapa krila i obrušava se poput strijele odapete s neba. U posljednjoj sekundi trkač se zaletava u šikaru podljikavih kaktusa čola. Predator naglo kočnice, širi krila i grablja pijesak kanđama. Napad promašuje za nekoliko centimetara, a perje se raspršuje na vjetru. Jastreb vrisne od frustracije i kruži unatrag, ali poruka je jasna. Preživljavanje ovdje uvijek ovisi o vremenu. Kako pada noć, zrak se hladi, ali opasnost nikad ne spava. Mojave pade žrtvom druge vrste grabljivice, još smrtonosnije u svojoj tišini. Velike rogate sove. S krilima koja prigušuju zvuk, sova klizi kroz noć poput duha, nevidljiva, nečujna, sve dok ne bude prekasno. Mali sisavci, zečevi, zmije, svi postaju žrtve njezine noćne zasjede. A povremeno to čini i cestovni trkač. Cestovni trkač, iako uglavnom lovi danju, ne odmara uvijek sigurno. Sova, za razliku od jastreba, lovi prikriveno, a ne brzo. S niskog mjesta promatra.
Njegove zlatne oči sjaju, prateći svaki pokret. Zatim poleti. Šuštanje perja probija se kroz hladan pustinski zrak. Cestovni trkač, polubudan, polijeće na najmanje šuštanje, nestajući među stijenama. Sova se sruši na tlo gdje je i bila, podižući oblak prašine. Još jedan tjesan bijeg. Gore i dolje, danju i noću, trkačica je stavljena na kušnju. Život u Mojavejima znači biti lovljena sa svih strana. Očnjacima, kandžama, kljunom i krilima. Ipak, ptica ustraje. Nije najjača, nije najsvirepija, ali je lukava, brza i uvijek budna na sjene koje se kreću u pijesku. Jer u ovoj pustinji čak i nebo lovi. Mojave nije samo otvoreno bojno polje perja i učnjaka. Ispod drveća Joshua, među kamenjem i niskim grmljem, vreba drugačija vrsta lovca. Sisavci, grabežljivci. Oni su duhovi pustinje, tihi, strpljivi i precizni. Za razliku od jastrebova koji se obrušavaju vidljivom snagom ili zmija koje se objavljuju zvečkama, ova stvorenja vrebaju nevidljivo do posljednje sekunde, a među njima ris vlada. Ris je kompaktna i snažna životinja, rijetko više od dvostruko veća od domaće mačke, ali s oštrim kandžama, prodornim očima i ugrizom sposobnim za drobljenje kostiju. Njegova pjegava dlaka stapa se s pustinskim terenom, pružajući savršenu kamuflažu od pijeska, stijena i hlada. Danju se ris skriva u grmlju, uši mu neovisno trzaju kako bi uhvatile i najmanji šapat. Noću njegove sjajne oči probijaju tamu, pretvarajući pustinju u njegovo lovište. Za putnog trkača ris predstavlja sasvim drugačiju opasnost. Jastreb može napasti odozgo, ali ga njegova sjena upozorava. Čegrtuša se uvija i zvecka, odajući njegove namjere. Kojot ga može progoniti, ali njegov dolazak je predvidljiv. S druge strane, ris je sama tišina. Nema upozorenja, nema zvuka, samo iznenadni bljesak kandži u grmlju. Ne trči preko pijeska. Čeka, proračunato, a zatim skače s kirurškom preciznošću. Teren Mojave stvoren je za ove umjetnike zasjede. Stjenovita izbočina tvori prirodna skrovišta. Pustinsko grmlje pruža zaklon, a kanali izdubljeni rijetkim kišama nude uske staze kroz koje mogu usmjeriti svoj plijen. Trkač, krećući se brzo među kaktusima i kreozotom, uvijek riskira da se previše približi jednoj od ovih sjenovitih jazbina. Jedan krivi korak, jedna preduga pauza i ravnoteža se prebacuje s lovca na plijen. Međutim, cestovni trkač nije bespomoćan. Njegov opstanak ovisi o njegovoj nevjerojatnoj sposobnosti tumačenja divljine. Njegove uvijek budne oči ne traže samo hranu, već i naznake pokreta u grlu. Kad osjeti opasnost, njegova brzina postaje njegov spas. Ris može jurnuti, ali vrtoglava brzina cestovog trkača može ostaviti čak i ovog mačjeg grabežljivca na tlu. Njegovo vješte cikcak kretanje po neravnom terenu čini ga teškim plijenom, čak i za tako vještog lovca. Ris nije jedina prijetnja sisavcima u ovoj pustinji. U Mojaveu vrebaju i lisice, okretni lovci koji vrebaju rubovima noći. Manje, ali ne manje opasne, oslanjaju se na svoje brze nalete brzine i sposobnost da se prišuljaju prije bijega. Čak i tvorovi, često ignorirani zbog svog komičnog mirisa, napadaju gnijezda u potrazi za ranjivim jajima ili pilićima. U Modžaveu se ne propušta ni jedna prilika. Svi grabežljivi sisavci imaju istu prednost. Prikrivenost. Za razliku od zasljepljujućeg sunca koje otkriva sjenu jastreba ili zvečki koje odaju zmiju, sisavci igraju dugu igru. Oni su poput šapata u pijesku, tiho hodaju kroz pustinju. Za trkača s ceste, preživljavanje protiv njih nije stvar sirove snage, već anticipacije, refleksa i toga da nikada ne spuštaju gard. U ovom svijetu stalnog nadzora, jedna istina definira postojanje. U Moaveu, tišina nije mir, ona je upozorenje prije napada. Ako zmije i kojoti predstavljaju opasnost, gušteri predstavljaju priliku. Za trkača pustinja Mojave nije samo mjesto prijetnje, već i mjesto hrane koja čeka da bude ugrabljena pod žarkim suncem. A gušteri su u srcu jelovnika. Mojave vrvi gmazovskim životom.
Pustinjske iguane jure preko pješčanih proplanaka, njihova blijeda, gotovo sablasna koža odražava brutalnu vrućinu. Ogrlice guštera sa svojim upečatljivim prugama boja izgledaju kao da nose ratničku boju dok jure na snažnim stražnjim nogama, sposobne za kratke nalete koji pariraju brzini samog trkača. Zatim tu su rogati gušteri, zdepasti i oklopljeni, sa šiljastim ljuskama koje izgledaju više srednjovjekovno nego moderno. Svaki je iskovao svoju strategiju preživljavanja unutar pustinjske strukture, bilo da se radi o kamuflaži, brzini ili čistom bodljikavom odvraćanju. Neiskusnom oku ovi gušteri mogu izgledati lijeno, izležavajući se na stijenama na pustinjskom suncu, ali nemojte se zavaravati, svaki od njih je spiralna opruga mišića i refleksa. Ogrlicasti gušter može se pokrenuti za manje od sekunde, nestajući u oblaku pijeska i prašine. Rogati gušter može se spljoštiti na tlo, postajući nerazlučiv od kamena, zavaravajući prolazeće grabežljivce na nekoliko centimetara udaljenosti. A pustinjske iguane? One se uvlače u jazbine brže nego što se sjena može kretati po tlu. Ali trkačica nije običan grabežljivac. Naučila je umjeće strpljenja. Lov počinje tiho, bez razmetljivog šepurenja, bez smijelih krikova prema horizontu. Ptica spušta glavu. Oči su joj uprte u drhtavi rep guštera u pijesku. Svaki korak je odmjeren, promišljen, tijelo joj je poput napete opruge, čekajući trenutak za odskok. Gušter, osjetivši nešto, ukoči se. Njegov se svijet svodi na jednu jednadžbu. Ostati miran i čekati da nestane ili pobjeći i riskirati da ga progone. U trenutku, trkač donosi odluku. Eksplozivnim naletom kreće naprijed. Pijesak se raspršuje iza njegovih kanči. Gušter polijeće, cik-cak, cik-cak. Njegov opstanak ispisan u frenetičnim lukovima po pustinjskom tlu. Potjera je frenetična, balet grabežljivca i plijena u žarkoj vrućini. Ogrlicasti gušter skače uvis, trčeći na dvije noge u očajničkom pokušaju bijega. Ptica trkačica prilagođava se svakom zavoju, smanjujući udaljenost. Spušta kljun prema dolje, oštro, precizno, neumoljivo. Gušter se migolji, mašući repom, ali snaga i brzina ptice donose mu pobjedu. Nekoliko snažnih udaraca i pustinja je odlučila o pobjedniku. Ovo nije okrutnost, ovo je nužda. U Mojaveu se računa svaka kalorija, svaki gram proteina je dar preživljavanja. Trkačica grabi svoj plijen, baca ga u zrak kako bi ga omamila, prije nego što ga proguta cijelog. Pustinjska iguana, ogrlicasti gušter, rogati gušter. Svi igraju svoju ulogu u ovom neumoljivom ciklusu života i smrti. I ovdje, možda više nego bilo gdje drugdje, pravilo je jednostavno i neumoljivo. Brzina odlučuje o svemu. Za guštera to je brzina bijega. Za trkača to je brzina napada. U mojaveskoj vrućini čak i najmanji lov postaje dokaz preživljavanja. Svaki otkucaj, svaki trk, svaka potjera podsjeća nas da se u ovoj zemlji ništa ne baca i ništa nije zajamčeno. Ispod veličanstvenosti drveća Jošue i žarkog sunca koje vlada nad Možavejima, postoji još jedno područje života, malo, gotovo nevidljivo golim okom, ali jednako vitalno i opasno. Pustinjsko tlo, ispucalo i suho, vrvi stvorenjima koja uspijevaju u sjeni, kukcima i paučnjacima. Možda nemaju veličinu kojota ili prikrivenost risova, ali njihova prisutnost oblikuje temelj hranidbenog lanca. A za trkača oni predstavljaju priliku, sitne zalogaje energije koje pužu, ukopavaju se i jure po pijesku. Uzmimo za primjer tarantulu. Noću ovaj osmonogi grabežljivac izlazi iz svoje jazbine, pomičući svoje dlakave noge s uznemirujućom gracioznošću po pijesku. Za neke je to materijal za noćne more. Za trkača ceste to je večera. Tarantula pribjegava zasjedi, čekajući vibracije u tlu prije nego što skoči na ništa ne sluteće insekte. Ali čak i lovac može postati plijen. Iznenadnim zamahom trkač ceste ga zgrabi, izbjegavajući otrovne očnjake i tresući ga u pokornost. To je dvoboj minijaturnih titana, odlučen u sekundama.
Tu su i škorpioni, sablasni oklopljeni preživjeli iz davnih vremena. Pod ultraljubičastim svjetlom, njihovi egzoskeleti sjaje nezemaljskom plavozelenom bojom, poput živih dragulja razasutih po pustinskoj noći. Njihovi se žalci uzdižu u luku prema gore, spremni osloboditi otrov dovoljno snažan da uništi plijen mnogo veći od njih samih. Ipak, trkač se ne da smiriti. Brzinom i preciznošću udara, hvata škorpiona za rep i zabija ga u tlo, neutralizirajući smrtonosno oružje prije nego što ga potpuno uništi. To je brutalna učinkovitost izbrušena preživljavanjem. S druge strane, bube su tihi radnici pustinje Mojave. Od tamnih buba koje se polako kreću po pijesku do okretnih tigrastih buba koje se kreću poput malih grabežljivaca, one recikliraju hranjive tvari pustinje, razgrađujući biljnu tvar iz strvine. Za ptičju trkačicu ovi su kukci lak plijen, brzi ugrizi koji pokreću njezinu neograničenu energiju. Oštar vid ptice hvata njihove sitne pokrete, čak i u blještavilu pustinske vrućine, a munjevitim napadom buba nestaje u tren oka. I ne zaboravimo mrave, bezbrojne u broju, koji prenose sjeme, grade kolonije i vode vlastite ratove ispod pijeska. Za trkača, oni su gozba koja čeka da bude masovno pokupljena, kljucana iz zemlje u brzom slijedu, poput živih zrnaca proteina. Fascinantna stvar u vezi s ovim plesom između trkačice i pustinskih člankonožaca nije samo lovačka vještina ptice, već i podsjetnik da su se sva stvorenja ovdje prilagodila ekstremima. Tarantule podnose sušnu vrućinu ukopavajući se duboko pod zemlju. Škorpioni čuvaju vodu tijelima dizajniranim tako da praktički ništa ne propuštaju. Bube koriste oklop i kemijske sprejeve. Čak i najmanji preživljavaju na načine koji bi ponizili veće životinje. Međutim, unatoč svojoj obrani, nikada nisu sigurni. U Mojaveu je preživljavanje neizvjesno, a veličina ne jamči uvijek dominaciju. Za trkača, ova mala stvorenja predstavljaju ne samo hranu, već i samopouzdanje. Čak i ako lov na čegrtuše ili guštere propadne, pustinja uvijek vrvi kukcima i paučnjacima koji zadovoljavaju njihove potrebe. I tako, dok noć postaje sve dublja i ultraljubičasti sjaj škorpiona treperi pod mjesecom, trkač nastavlja svoju neumornu patrolu, oštrog pogleda, spretnih stopala i čvrsto držanog kljuna. Živjeti ovdje znači jesti, a jesti znači iskoristiti svaku priliku, ma koliko mala ili rijetka bila. Dok sunce zalazi iza surovih Mojave brda i temperatura konačno pada, budi se tiši svijet. Pustinja, iako surova danju, preobražava se pod okriljem noći. Sjene se protežu preko pijeska, a iz skrivenih rupa i pukotina u zemlji izranjaju sitne figure, glodavci, tajni arhitekti pustinskog dna. Klokan štakor jedan je od najneobičnijih preživjelih životinja Mojave. Jedva veći od dječje ruke, skače na svojim izduženim stražnjim nogama s gracioznošću koja podsjeća na njegovog tobolčara i menjaka. Ali ovo nije običan glodavac. Klokan štakori su vodeni čarobnjaci, sposobni preživjeti mjesecima, ponekad i godinama, bez jednog gutljaja tekućine. Kako? Izvlačenjem vlage iz sjemenki koje jedu i njezinim očuvanjem bubrezima toliko učinkovitima da se mogu mjeriti s preciznošću laboratorija. Njihove vrećice, džepovi obloženi krznom na vanjskoj strani obraza, omogućuju im skupljanje sjemenki i njihovo krišom prenošenje u pažljivo skrivena skrovišta pod zemljom. Ta skrovišta nisu samo grickalice, to su slamke za spašavanje, zakopane police osiguranja protiv gladi. Ali u Mojaveu nakupljena blaga ne ostaju dugotajna. Predatori, od zmija do lisica i sova, naučili su pratiti suptilne znakove glodavaca. Pomaknuto zrnce pijeska ovdje, najmanje struganje kanđi ondje, tragovi koji odaju što je skriveno. Čak i trkač prepoznaje zvuk glodavca koji žvače sjemenke i strpljivo će ih pratiti dok ne dođe savršen trenutak. Džepni miševi, rođaci klokana štakora, jednako su snalažljivi. Manji, ali ne manje vrijedni, jure po pijesku na mjesečini, gurajući sjemenke u svoje rastezljive obraze, dok ne nalikuju sićušnim balonima. Nestaju pod zemljom prije nego što ih pređe sjena sove.
nestajući kao da ih je progutala zemlja. Njihove jazbine su čuda dizajna, labirint komora za hranjenje, gnježđenje i bijeg. Ovdje, ispod slojeva tvrdog pijeska, mogu prebroditi najgore pustinjske uvjete. Ali pustinja nikad nije dugomilostiva. Prizemne vjeverice, veće i uočljivije od svojih rođaka glodavaca, žive bliže oštrici noža. Jedna su dnevne sakupljačice hrane, prkoseći surovom suncu kako bi skupljale hranu. Da bi preživjele, moraju se osloniti na brzinu i apsolutnu pažnju prema okolini. Njihovi pozivi, visoki, stakato zvukovi upozorenja, šire se krajolikom kad god vreba opasnost. Jedna vjeverica mogla bi uočiti jastreba i zalajati upozorenje, šaljući desetke u trku prema najbližoj rupi. Ali ponekad je grabežljivac bliže nego što misle. Ris koji čuči u grmlju. Kojot koji se približava s grabežljivim strpljenjem. Preživljavanje vjeverica ovisi o dijelićima sekunde. Glodavci i vjeverice nisu samo plijen. Oni su inženjeri pustinskog ekosustava. Njihove jazbine pružaju utočište kukcima, gmazovima, pa čak i zmijama koje zauzimaju napuštene tunele. Njihova skladišta sjemena nesvjesno sade sljedeću generaciju pustinske flore, pomažući drveću Joshua, meskitu i drugim biljkama da povrate teritorij. Unatoč svojoj maloj veličini posjeduju ogromnu moć. Ciklus života u pustinji Mojave uvelike ovisi o njihovom neumornom kopanju i skladištenju. Ipak, unatoč njihovoj važnosti, njihovi su životi u stalnoj opasnosti. Klokan štakor koji se pojavi u najnepovoljnijem trenutku može se naći u kandžama sobe. Vjeverica koja se previše udalji od svoje jazbine može čuti iznenadni trzaj kojotovih kandži. Ovdje u Mojaveu ništa nije zajamčeno. Svako izvađeno sjeme, svako pohranjeno skrovište, svaki povratak na sigurno, sve je to dio delikatne igre na sreću za preživljavanje. Pustinski glodavci možda jesu mali, ali utjelovljuju svoju najveću istinu. Otpornost se očituje na najskromnije načine. Voda je najdragocjenija valuta Mohavea, rjeđa od zlata, vrijednija od bilo kojeg minerala zaključanog ispod stijena. Ovdje je opstanak zapisan u kapljicama. Mjesecima nebo može biti tiho, neometano kišom. Sunce nemilosrdno prži, a zemlja puca poput starog pergamenta. Tada, iznenada, bez upozorenja, izbijaju oluje, grmljavi na tutnji preko nazubljenih planina, pljuskovi kiše koji snažno padaju u kratkim, ali silovitim prikazima. Ovi pljuskovi su prolazna čuda, traju možda sat, možda dan. Ali u tom trenutku pustinja se transformira. Suhi potoci, inače samo prašnjavi ožiljci po terenu, urlaju poput bujičnih poplava, noseći blato, grane, pa čak i kamenje u svom iznenadnom bijesu. U roku od nekoliko sati, u plitkim bazenima formiraju se bazeni, prolazni bazeni koji sjaje poput poliranog stakla. Za pustinjska stvorenja, ovo je poziv glasniji od krika bilo kojeg grabežljivca. Sva živa bića, od insekata do grabežljivaca, znaju da je voda prolazna. Hrle prema njoj u očajničkoj skupini. Grabežljivci, plijen i strvinari okupljaju se jedan pored drugog. Na bazenu klokani štakori nervozno prilaze, krzno im je navlaženo kišom. Brzo piju, uši im trzaju, sva osjetila su im na oprezu. Iznad njih crvenorepi jastreb kruži, procjenjujući hoće li ih trenutak žeđi usporiti. Nedaleko ris čuči, šape mu tiho stoje na vlažnoj zemlji. Pogled mu je uprt u kaos života na obali. U Mojaveu, čak ni na pojilištu, nitko nije siguran. Ova jedinstvena oaza privlači i trkača. Dugi koraci brzo ga nose preko vlažnog tla. Perje mu je lagano nakostrešeno svježinom koju je ostavila oluja. Pije štedljivo, više od većine pustinskih ptica. Većinu vode dobiva iz plijena koji konzumira. Ipak, instinkt ga vuče ovamo. Istražuje bazen ne samo u potrazi za osvježenjem, već i za prilikom. Gušteri dolaze piti. Kukci se spotiču na obali. Neoprezna buba mogla bi se uhvatiti u trenutku, jer bazen služi ne samo kao voda, već i kao sto. Ali konkurencija je žestoka. Kojoti vrebaju po rubovima,
isplaženih jezika, promatrajući i svoj plijen i suparnike. Znaju da gdje se nakuplja voda, nakupljaju se i slabi i rastreseni. Zrak je napet, neka vrsta nelagodne primirja koja se može prekinuti u svakom trenutku udarcem kandži ili očnjaka. Sljedećeg dana voda je počela nestajati. Sunce ju je neumoljivom brzinom vraćao. Ono što je nekoć bila svjetlucava, bara svedeno, je na blatnjavu lokvu, a zatim na ispucalu zemlju. Život se raspršuje. Svako stvorenje se sklonilo u vlastitu strategiju preživljavanja. Jazbine, hlad, brzina ili strpljenje. Sve dok nebesa ne odluče ponovno pokazati milost. I tako, ritam pustinje se nastavlja. Voda dolazi poput munje, odlazi jednako brzo, a svako biće koje ovdje preživi naučilo je temeljnu lekciju. Kada voda zove, odazivaš se, bez obzira na rizik. Mojave se često opisuje kao beživotno mjesto, ali pravi preživjeli ovdje nisu uvijek oni koji se kreću, već oni koji miruju. Biljke ove pustinje ne samo da opstaju, već i stvaraju preživljavanje u razmjerima dramatičnim poput bilo kojeg dvoboja grabežljivca i plijena. U središtu svega je drvo Joshua, ikonski čuvar Mojave. Sa svojim uvijenim, bodljikavim granama koje se protežu prema nebu, izgleda kao da je s drugog planeta. Ali ispod tog stranog oblika krije se ključna uloga. Drveće Joshua ključne su vrste koje nude hlad, sklonište, pa čak i šupljine za gnježđenje bezbrojnim životinjama. Kukci pužu po njihovim cvjetovima, sove sjede na njihovim granama, a djetlići grade gnijezda u njihovim deblima. Bez ovog drveća, veliki dio ekosustava Mojave bi se raspao. U blizini, kaktusi stoje poput majstora obrane. Bačvasti kaktusi nabubruju poput spremnika za vodu. Meso im je prepuno uskladištene vlage, ali svaki centimetar njihove kože prekriven je bodljama, savršenim sigurnosnim sustavom prirode. Kaktus čola ide dalje, lomeći komade koji se bolno prijanjaju u svakog prolaznika, pretvarajući biljku u naoružano minsko polje. Za žedne životinje, kaktus je i spas i opasnost. Životvorna voda omotana oklopom. Zatim postoje suptilnije strategije. Kreozotni grmovi šire svoje korijenje u široke mreže, osvajajući teritorij i grabeći svaku kap kiše. Ispuštaju kemikalije u tlo, obeshrabrujući susjedne biljke da rastu preblizu. To je biljni rat, usporen i okrutan. Ali postoji i simbioza. Juka i drvo Joshua povezani su paktom. Moljac oprašuje cvjetove dok unutra polaže jaja, a ličinke u razvoju hrane se nekim sjemenkama, ali nikada svim. Svako osigurava preživljavanje drugoga. U Moaveu su čak i biljke ratnici, stratezi i suradnici. Kad sunce zađe iza planina, Moave izdiše. Zagušljiva vrućina se raspršuje, a na njezino mjesto dolazi hladna tama, koju prekidaju samo mjesečina i sjaj zvijezda. Ali noć ne znači odmor, ona znači promjenu. Pustinja se budi u novom ritmu. Sove tiho lebde iznad Dina, krila im šušte u noćnom zraku. Love zvukom, hvatajući slabo šuštanje klokana štakora u pijesku. Štakor je, pak, majstor manevara izbjegavanja, skačući u cikcak krivudama, svojim snažnim stražnjim nogama, ponekad čak bacajući pijesak u lice grabežljivca. Iznad, šišmiši se trzaju i lepršaju u nepravilnom letu, jureći moljce i kornjaše privučene hladnoćom. Njihova prodorna eholokacija ispunjava zrak, nečujna ljudskom uhu, ali bitna za njihove precizne napade. U međuvremenu, tlo se uzburka. Džepni miševi izlaze iz svojih rupa s obrazima punim sjemenki koje žele spremiti za loša vremena. Škorpioni izlaze iz pukotina, a njihova tijela sablasno sjaje u reflektiranim UV zrakama zvijezda. Tarantule se ispuze iz svojih svilom obloženih jazbina, spori, ali strpljivi lovci na sve što je dovoljno malo da ih svlada. I negdje u tami, kojoti kaskaju uz potoke, njihovo zavijanje i cviljenje odjekuje u mirnoj noći. Podsjetnik da opasnost nikad nije daleko. Ptica trkačica, tako dominantna tijekom dana, povlači se. Smjesti se među gusto grmlje, perje joj je napuhano kako bi sačuvala toplinu.
a prodorne oči konačno su joj zatvorene. Za ovu pticu noć je vrijeme sjećanja. Ali čak i dok se odmara, pustinja oko nje bruji od aktivnosti. Ova promjena je više od pitanja vremena. To je pitanje preživljavanja. Mojave je naučio svoje stanovnike da život nije suočavanje s vrućinom, već prilagodba, pronalaženje pravih sati, prave sjene i pravih strategija. Dan pripada suncu, ali noć pripada onima koji se mogu prikriveno kretati, lukavo loviti i živjeti u sjeni. Ovdje pustinja nikad zapravo ne spava, samo mijenja svoju masku. Pod žarkim suncem Mojavea, gdje mnoga stvorenja moraju trčati, letjeti ili se boriti da bi preživjela, jedna vrsta kreće potpuno drugačijim putem. Pustinska kornjača. Spora, promišljena i drevnog dizajna, kornjača je tihi pustinski filozof, preferirajući strpljenje nad brzinom, izdržljivost nad bijesom. Kornjača iz pustinje Mojave, sa svojim kupolastim oklopom i mudrim, odmjerenim pogledom, možda se ne čini kao stručnjakinja za preživljavanje. Međutim, ona je izdržala milijune godina, odolijavajući klimatskim promjenama i grabežljivcima. Njena tajna leži pod zemljom. S jakim, ali snažnim nogama, kornjača kopa jazbine, ponekad duge i do 3 metra, sklanja se od intenzivne vrućine i čeka. Ove jazbine postaju više od pukih skloništa. To su mikroklime koje održavaju niže temperature i višu vlažnost od okolne pustoši. Za kornjaču je pustinja održiva samo zato što nosi tvrđavu na leđima i još jednu pod zemljom. Ali preživljavanje ovdje nikada nije bez prijetnji. Gavrani, lukavi i oportunistički, često lete iznad glave. Posljednjih desetljeća naučili su čupati mlade kornjače s tla. Njihovi meki oklopi ne mogu izdržati oštar ubod njihovih zuba. Kojoti također predstavljaju rizik, testirajući granice oklopa kornjače. Najveća obrana kornjače je njezina mirnoća, njezina otpornost na napad. Mnogi grabežljivci gube interes za nepokretni, nefleksibilni oklop. Tu je i izazov vode, resursa kojim kornjača vlada kao gotovo nijedno drugo stvorenje. S mjehurom sposobnim za pohranjivanje velikih rezervi, ona je skuplja i čuva, ponekad zadržavajući vodu mjesecima. Kad pada kiša, obilno pije, nadoknađujući ono što je izgubila tijekom dugih razdoblja suše. Ova strategija joj omogućuje da izdrži suše koje bi uništile brže i žednije životinje. U prostranom pustinskom krajoliku kornjače igraju diskretnu, ali vitalnu ulogu. Njihove napuštene jazbine pružaju utočište gušterima, glodavcima, pa čak i zmijama, što ih čini ključnim za preživljavanje drugih vrsta. Na taj način, kornjača je više od pukog preživljavanja. Ona je graditelj zajednice u okruženju koje nudi malo pogodnosti. Dakle, dok jastrebovi klize, trkačice sprintaju, a kojoti vrebaju, pustinska kornjača jednostavno istrajava. Njena priča nije priča o blještavoj brzini ili smrtonosnoj moći, već o strpljenju, otpornosti i spokojnoj mudrosti čekanja. U Mojaveu čak i najsporiji putnik ima svoje mjesto u vječnoj borbi za preživljavanje. Ako je kornjača usamljeni pustinski redovnik, mravi su njezine neumorne vojske, male legije koje se nikada ne odmaraju. Tlo Mojave vrvi od njih, mrava žetelaca, crnih mrava, vatrenih mrava, svaka kolonija, živahna civilizacija ispod pijeska. Za razliku od samotnih lova kojota ili usamljenih napada jastrebova, mravi napreduju zahvaljujući suradnji. Jedan mrav sakupljač može se činiti beznačajnim dok vuče sjeme po gorućoj zemlji, ali zajedno tisuće njih mijenjaju svoj okoliš. Kopaju složene tunele, pohranjuju ogromne zalihe sjemena i stvaraju podzemne tvrđave koje ih štite od predatora i ekstremnih temperatura. Za druge životinje, mravi su i prijetnja i resurs. Trkačica bi mogla stati da ih kljuca, brzi zalogaj proteina, ali veća stvorenja obično izbjegavaju njihova gnijezda. Približite im se preblizu i mravi odgovaraju uglas, izranjajući iz zemlje, grizući i bodući u koordiniranoj obrani. U ovom svijetu snaga ne leži uvijek u veličini, ponekad leži u jedinstvu. I premda mali,
mravi su inženjeri ekosustava. Rasipanjem sjemena, prozračivanjem tla i recikliranjem organske tvari oblikuju pustinju koja se uzdiže nad njima. Njihova kolektivna prisutnost podsjeća nas da preživljavanje u Mojaveu nije uvijek stvar brzine ili prikrivenosti. Ponekad se radi o disciplini, suradnji i brojnosti. Ovdje u pustinji čak i vojske marširaju na 6 nogu. Pustinjom ne vladaju samo sisavci ili ptice. Starija loza, starija od samog pijeska, puže i trči ovom zemljom. Gmazovi. Hladnokrvni, otporni na toplinu i beskrajno inventivni, donose vlastite strategije preživljavanja. Uzmimo za primjer čudovište Gila, jednog od rijetkih otrovnih guštera na zemlji. Iako se rijetko viđa, njegovi su pokreti namjerni, gotovo tromi, dok izlazi iz svoje jazbine. Ali ovaj varljivi ritam krije trik preživljavanja – strpljenje. Čudovište Gila preživljava u ciklusu obilja i oskudice, unošenjem velikog broja jaja ili pilića kada su dostupni, a zatim mjesecima živi od masti pohranjene u repu. To je gmazovsko utjelovljenje pustinje. Čuva se, pruža otpor i napada samo kada je to potrebno. Tu su i zmije, tihi suparnici koji se vijugaju preko pustinskog pijeska poput pokretnih sjena. Bjelorepa čegrtuša, posebno, utjelovljuje prilagodbu pustinji, puzeći bočno preko gorućih dina u kratkim, učinkovitim naletima, ostavljajući tragove u obliku slova ja poput drevnih runa uklesanih u zemlju. Njezin lov oslanja se na prikrivenost i iznenađenje, ukopavajući se ispod pijeska dok joj samo oči ne provire, a zatim jureći prema gore kako bi zgrabila ništa neslutećeg glodavca ili guštera. Za manje pustinske gmazove, poput ogrličastih guštera i guštera s repom, preživljavanje ne ovisi o zasjedi, već o brzini i okretnosti. Jure preko stijena gotovo nemogućom brzinom, zastajući samo sekundu prije nego što ponovno potrče. Ogrličasti gušter čak ima sposobnost trčanja na stražnjim nogama, pretvarajući potjeru na ravnom terenu u trkaći spektakl. Kad se jedan gmaz sretne s drugim, pustinja postaje gladijatorska arena. Gušteri postaju žrtve zmija, zmije većih grabljivica, a čak se i otrovna čudovišta Gila suočavaju s prijetnjama kojota ili ljudi. Rivalstva su beskrajna, ali jedna istina ih ujedinjuje. U Mojaveu nijedna prilagodba ne jamči sigurnost zauvijek. Samo budnost je jamči. Dolaskom srpnja, Mojave se pretvara u nešto što nalikuje peći. Podnevne temperature rastu iznad 43 stepena Celzijusa. Zrak se iskrivljava u svjetlucave toplinske valove, a svako živo biće mora odgovoriti na isto nemilosrdno pitanje. Prilagoditi se ili propasti. Za mnoge vrste rješenje je jednostavno nestati. Pustinske krastače i gmazovi ulaze u estivaciju, ljetnu hibernaciju, gdje se ukopavaju duboko u tlo, usporavajući metabolizam kako bi čekali toplije tjedne. Sigurno pod zemljom čuvaju vrijednu vlagu i energiju, pojavljujući se tek kada se vrate ljetne oluje. Drugi pokušavaju podnijeti vrućinu površine. Pustinske ovce Bighorn, smještene visoko na stjenovitim liticama, putuju na velike udaljenosti kako bi došle do skrivenih izvora. Naučile su točnu lokaciju izvora vode, neke pamte generacijama, a njihov opstanak ovisi o tom nasljeđenom znanju. U međuvremenu, manji sisavci, poput klokanskih štakora, ne oslanjaju se na pronalaženje vode, već na to da im nikada ne treba. Njihovi bubrezi su biološka čuda koja tako učinkovito koncentriraju otpad da mogu živjeti cijeli život bez ikakvog pića. Svaka kap vlage koja im je potrebna izvlači se iz sjemenki koje jedu, ali grabežljivci osjećaju pritisak intenzivnije. S nestašicom vode i povlačenjem plijena u jazbine, kojoti postaju očajni, lutaju dalje, preuzimaju više rizika, a ponekad čak i kolabiraju od vrućine. Grabežljivci napuštaju svoj podnevni lov i umjesto toga planiraju letove za zoru i sumrak, kada se pustinja dovoljno ohladi za nastavak lova. Ne, i sama Mojave pustinja dramatično reagira na vrućinu. Ljetne oluje, zvane monsuni, dolaze iznenada s grmljavinom i silovitim poplavama.
Suhi potoci koji su se prije nekoliko trenutaka činili beživotnima urlaju bujicama vode, transformirajući zemlju u minutama. Opasno je, destruktivno, ali i životvorno. Biljke bujaju, kukci se izlegu, a životinje se ponovno pojavljuju, podsjećajući nas da u pustinji preživljavanje nije samo podnošenje vrućine, već i iskorištavanje prilika kada se ukažu. Ljeto u Mojave nije samo godišnje doba. To je test, najteži test koji pustinja nudi. Samo oni koji ga izdrže zaslužuju pravo svjedočiti kišama. Zima u Mojavima ne huči mećavama, niti zakopava zemlju pod dubokim snijegom. Umjesto toga, šapuće ledenim vjetrovima i ledenim noćima koje pustinju pretvaraju u krhki, tihi svijet. Danju sunce još uvijek sja, ponekad dovoljno toplo da privuče guštera ili kukca. Ali čim sunce zađe iza nazubljenog horizonta, temperature naglo padaju. Pustinja se stvrdnjava, zemlja se drobi pod nogama, pa čak i stabla jošuje bacaju sjene tišine. Ova promjena godišnjih doba jedan je od najtežih testova za Mojave. Za njegove stanovnike zima nije otpor toplini, već njezino očuvanje. Kojoti razvijaju gusto, čupavo krzno koje se napuhuje od mraza. Zečevi mijenjaju svoju kamuflažu, svoje ljetne smeđe boje koje se stapaju sa zemljom za svjetlije nijanse koje odražavaju blijedo zimsko tlo. Klokanski štakori, umjesto da riskiraju ledenu površinu, ostaju ukopani u svojim jazbinama, hraneći se pažljivo pohranjenim zalihama sjemena. Predatori se suočavaju sa svojim vlastitim iskušenjima. Ris, sada vitkiji nego u jesen, tiho se šulja koritom potoka. Plijen je rijedak, kretanje je rizično i svaki korak mora biti proračunat. Sove, međutim, napreduju u ovom godišnjem dobu. Svojim mekim, tihim krilima patroliraju noćnim nebom, koristeći mjesečinu kako bi uočile glodavce koji se usude izaći. Strnačica trkačica, za razliku od mnogih ptica, ne migrira. Umjesto toga, prilagođava se. Tijekom dana koristi sunce, raširivši perje kako bi svjetlost prodrla kroz njezinu golu kožu. Noću se sklanja u zaštićena mjesta, štedeći energiju u iznenađujućoj mirnoći. U zoru ne gubi vrijeme. Hvata kukce, guštere, pa čak i smrznute glodavce dok spavaju od hladnoće. Zima ovdje nije inertna. To je sezona obračuna, vrijeme kada preživljavanje ne pripada najjačima ili najbržima, već najučinkovitijima. Za svako stvorenje, razlika između života i smrti se smanjuje, ali Mojave je iznjedrio preživjele. I kako se sezona odugovlači, najslabiji nagovještaji promjene miču se ispod zemlje. Sjeme, uspavano u mrazu, čeka nešto više, nešto svjetlije. Kad se Mojave probudi u proljeće, to čini s bujicom boja, koja se čini gotovo nemogućim. Nakon mjeseci tamnosmeđih i sivih tonova, pustinsko tlo oživi divljim cvijećem, zlatnim makovima, ljubičastim lupinama i grimiznim pustinskim kistom. Nekoliko kratkih tjedana zemlja je prekrivena živopisnim mozaicima, koji pariraju bilo kojem krošnjama tropske prašume. Ova transformacija ovisi o jednoj stvari – kiši. Ako su zimske kiše obilne, pustinja nagrađuje spektaklom koji se naziva supercvjetanje. Kukci prvi reagiraju. Bube, leptiri i pčele roje se među cvijećem, proždirući nektar i noseći pelud s cvijeta na cvijet. Zrak vrvi životom, a grabežljivci ih brzo uočavaju. Gušteri lepršaju među laticama, hvatajući mrave. Tarantule love s obnovljenim intenzitetom. I, iznad svega, trkačica zauzima središnje mjesto. Za pustinske trkačice, proljeće je prilika. Njihova prehrana se širi s više kukaca, a njihove populacije rastu do razina kakve nikada prije nisu viđene tijekom cijele godine. Imajući na umu piliće, pustinske trkačice također iskorištavaju obilje malih gmazova i pilića, koji prate procvat života. Mužjaci ispuštaju svoje tiho gukanje, obilježavajući teritorije i privlačeći partnerice, dok ženke pripremaju gnijezda, skrivena među grmljem i drvećem čole. Sljedeća generacija pustinskih trkačica počinje tijekom ovog prolaznog godišnjeg doba. Druga stvorenja dijele to obilje.
klokanski štakori obnavljaju svoje rezerve sjemena. Zečevi pasu svježe izdanke, povećavajući svoju populaciju, što za uzvrat hrani risove i kojote. Čak i pustinjska kornjača izlazi iz svoje zimske jazbine, teško se krećući prema područjima cvjetajućih jednogodišnjih biljaka. Ali proljetna gozba kratko traje. U roku od nekoliko tjedana cvijeće vene s povratkom topline, kukci se rasprše, a sjeme rasprši vjetar. Ciklus se zatvara, ostavljajući pustinju ponovno u prigušenim nijansama. Pa ipak, za one koji su napredovali na prozoru, one koji su se parili, hranili i njegovali, proljeće je veliko resetiranje. Kratki predah koji održava Mojave na životu. U Mođaveu, svaki dah, svaki korak, svaka sjena dio je ciklusa. Predator i plijen nisu neprijatelji, već su autori scenarija preživljavanja. Klokan štakor skuplja sjemenke i zakopava ih u skrovišta na pijesku. Nepojedene sjemenke klijaju, dajući povod pustinskim travama. Za uzvrat dolaze kukci, grickajući nježne izdanke, a gdje ima kukaca, ima i lovaca, trkačica, tarantula, rogati gušter. Kojoti ih prate, vrebaju rubove, čekajući da se otkrije njihova slabost. Vrane se obrušavaju, tražeći mlade ili strvine. Ris čuči na stijenama, strpljiv poput sjene u sumrak. Noću, sove šire svoja tiha krila, a šišmiši crtaju uzorke na nebu. Svako stvorenje uklapa se u mrežu toliko zamršenu da bi uklanjanje niti značilo potpuno je raspetljati. Ali ovaj ciklus nije miran. Pogoršavaju ga sukobi. Ubod škorpiona može biti kraj bube. Napad čegrtuše može biti pad vjeverice. Pa ipak, ovdje smrt nije neuspjeh, već kontinuitet. Palo tijelo jednog postaje hrana za drugoga, hraneći zemlju, hraneći budućnost. I u srcu ove pustinske drame, trkač nastavlja svoj ples. On je i grabežljivac i plijen, oportunist i preživjeli. Lovi aligatore smrtonosnom preciznošću, a zatim bježi od kojota komičnom brzinom. U trkaču su utjelovljene kontradikcije Mojavea, krhkost i žestina, humor i opasnost, apsurd i elegancija. Ciklus života ovdje nije miran. Žestok je, neumoljiv i iskren. Pa ipak, u njegovoj iskrenosti leži svojevrsna ljepota, istina o preživljavanju koja se odnosi ne samo na divljinu, već i na sam život. Mojave izdiše posljednji dah topline dok sunce zalazi prema horizontu. Sjene se izdužuju, bojeći zemlju u jantarnu i ljubičastu boju. Zrak se smiruje, a u toj tišini pustinja otkriva svoju tihu simfoniju. Kojoti se bude, izlazeći iz svojih zasjenjenih jazbina, njihove sablasne siluete ocrtavaju se nasuprot sve slabijem svjetlu. Sove zauzimaju njihova mjesta. Njihove okrugle oči hvataju posljednji bljesak. Kukci zuje u skrivenim zborovima. Kornjača se polako kreće prema rasadniku bodljikavih krušaka. Njezina upornost nije umanjena stoljećima sunca i oluje. Visoko u drveću Joshua, vrane grakću, čuvari sumraka. Kolonije mrava povlače se pod zemlju, zatvarajući tunele kako bi zaštitile blago sjemena i pijeska koje su sakupile. Klokanski štakori izlaze iz svojih rupa, skačući poput sitnih sjena pod dinama. A onda trkač. Smješten na stijeni, perja obasjanog rastaljenim zlatom promatra pustinju. Grlo mu podrhtava na hladnom povjetarcu. Oko njega pustinja se i dalje kreće, ali ptica ostaje nepomična, kao da je svjesna svoje uloge u ovoj drevnoj predstavi. On ne dominira Mohaveima, on koegzistira s njima. Dok sunce nestaje, bojeći nebo vatreno prije nego što se prepusti indigo boji, jedna istina postaje očita. Ovdje preživljavanje nije osvajanje. To je ravnoteža. Svaka vrsta, svaki život igra svoju ulogu. Pustinja ne oprašta nepromišljenost, ali nagrađuje one koji se prilagode, one koji slušaju njezin ritam. U Mojaveu svaki zalazak sunca je i kraj i obećanje da će sutra borba i ljepota ponovno početi. Pa ipak, ovaj drevni ritam je krhak. Mojave je izdržao tisućljeća suše, poplava i požara,
ali ruka čovječanstva zarezuje dublje od bilo kojeg prirodnog ciklusa. Autoceste probijaju se kroz nekada neprekinuta prostranstva prirode, fragmentirajući staništa i ostavljajući kornjače napuštene na asfaltnim bojnim poljima gdje gume često pobjeđuju. Širenje urbanih područja širi se iz Las Vegasa u krhke doline gdje rijetke biljke cvjetaju i venu. Terenska vozila remete osjetljive kore tla koje su se formirale stoljećima, uništavajući same temelje pustinskog života. Klimatske promjene uzimaju maha, gurajući ljeta do neviđenih ekstrema, gurajući vrste do njihovih granica. Čak su stigli i osvajači, biljke poput tamariska i životinje poput divljih magaraca, narušavajući ravnotežu stvorenu tisućljećima. Tamo gdje se nekada činilo da je otpornost pustinje vječna, sada se pojavljuju pukotine. I ciklus života je uzdrman. Ali Mojave nije izgubljen. Žudi za opstankom, a ne za predajom. Inicijative za očuvanje, poput nacionalnog rezervata Mojave, štite golema područja ovog krajolika, održavajući migracijske puteve otvorenima i pojilišta sigurnima. Prijelazi za divlje životinje grade se preko autocesta, ponovno povezujući propadajuća staništa. Znanstvenici i volonteri uzgajaju mlade kornjače u zaštitnim ograđenim prostorima prije nego što ih puste, dajući sljedećoj generaciji priliku za preživljavanje. Čak su i mala ljudska djela važna. Sadnja domaće flore umjesto ukrasnog bilja, smanjenje rasipanja vode, podrška skupinama za očuvanje prirode, svaki čin jača mrežu života u pustinji. Mojave ne treba osvojiti, treba ga poštovati. Ako ga ljudi mogu vidjeti ne kao neplodnu pustoš, već kao živu, dišuću baštinu, možda će se ovaj ciklus nastaviti neprekinuto. I možda će, kada sutra sunce zađe, trkač i dalje ponosno stajati na svojoj stijeni, simbolu pustinje koja traje. Što vi mislite? Javite nam u komentarima, a ako vas je ovo uzbudilo, ne zaboravite pogledati bitku aljaških predatora.